Otkad nas je zadesio potres u Zagrebu, a da ne spominjem Petrinjski, poprilično loše spavam. Noću se budim na svaki zvuk, pa i onaj najmanji, i ujutro se budim zaista premorena. Ja sam Sanja Lazić, sales manager, i užurban način života i posla zahtjeva zaista kvalitetu sna koju trenutno nemam i užasno se želim naspavati. Život koji živimo protekle 2 godine promijenio nam je svakodnevnicu poprilično svima. I s mnogima s kojima razgovaram dijelimo vrlo slične probleme, a to je pomanjkanje kvalitete sna obzirom na sve strahove i probleme koje su se događale za te 2 godine. Navečer još i uspijem zaspati od umora od cijelog dana, no tijekom noći kreće buđenje, lupanje srca, vrućina i prekid kvalitetnog sna i ujutro se zaista budim premorena. Puno ljudi je nakon potresa, pogotovo ovi koji su imali veće štete i materijalne i možda ozlijeđene u obitelji, je izvijestilo o problemima sa spavanjem i o nesanici, čak i dugoročnoj. I onda je zbilje vrlo važno da se takve osobe na vrijeme jave liječniku, jer dugotrajna nesanica može imati ozbiljne posljedice. San je izuzetno bitan za naše funkcioniranje tijekom dana, zato što je san jedna od vitalnih psihofizioloških funkcija, jednako kao i hrana, kao i uživanje tekućine, i naravno nedostatak sna negativno utječe na naše funkcioniranje tijekom dana, što se odražava u ospanosti, dekoncentraciji i promjenama raspoloženja. Iako Sanja ne može promijeniti okolinu koja trenutačno živi, ono što preporučamo da stvori okruženje u svojoj spavaćoj sobi kako bi se osjećala što ugodnije i sigurnije. Prilikom pravilnog odabira madraca i jastuka isto tako je bitan i pravilan odabir poplona. Nekoliko jednostavnih pravila prilikom odabira poplona. Prvo je da gledate da poplon bude duži 20 do 30 cm od vaše visine. Drugo, da okrenete pozornost na temperaturu vašeg tijela prilikom spavanja, kao i temperaturu prostora u kojem spavate. Zašto je to bitno? Bitno je radi definicije stupnja izolacije poplona koji vam je potreban. Da li je to hladno, toplo ili veoma toplo. Nakon što smo definirali izolacijski stupanj poplona, ono što se dalje gleda je vrsta punjenja. Da li ćemo izabrati pernati, to je prirodno punjenje, ili ćemo izabrati poplon punjen umjetnim vlaknima. Kad smo kod umjetnih punjenja, ono što u Sanji preporučamo je naš poplon koji je punjen staklenim kuglicama od 7 kg. Jedan fini teški poplon koji lijepo prijanja uz tijelo i samim svojim učinkom stvara osjećaj zagrljaja ili matanja u mekani fini materijal.